Dočasnici, časnici, poštovani mediji, evo, konačno prilika da prisustvujemo jednom lijepom događaju koji govori o opremanju i modernizaciji Hrvatske vojske. Možda je ovaj događaj simboličan, međutim, to je samo dio šireg procesa opremanja i modernizacije Hrvatske vojske koji je pred nama u narednim godinama. Zdravstvenih medicinskih letova, ali isto tako i pružanju sanitetske potpore u slučaju kriza i velikih nesreća, kao što je bila situacija sa potresima i ovim zadnjim potresom u Sisačko-moslavačkoj županiji. Zadovoljstvo mi je danas biti na ovoj primopredaji 9 sanitetskih vozila za potrebe Hrvatske vojske. Iza nas je jedna jako teška, zahtjevna godina, osobito za zdravstveni sustav, i isto tako vidjeli smo na kraju godine nakon potresa u Petrinji, vidjeli smo šta znači imati svoju spremnost, biti spreman odgovoriti na sve moguće izazove. Hrvatska vojska je pokazala da je još jednom bila na visini svoje zadaće i za vrijeme COVID-a, kada smo pomogli kroz potporu civilnim institucijama kao vojno-zdravstveni sustav, kroz COVID liječnike, odnosno tim ljudi koji su uključili ispred Hrvatske vojske, Ministarstva obrane, pružanju pomoći u svim onim šatorima, krevetima i svemu onome što je bilo potrebno u civilnim institucijama da bi se pacijenti osjećali sigurno. Za ovaj prikaz Dobro.